Moja mama je nešto bila naručila s AliExpressa, ali nije mi ništa bila rekla šta je to, pa zajedno s vama hoću da otvorim. Ne vidimo šta, ja sam mislim jedan cvijet naručila, ali je nešto, možda su nam stavili uz cvijet neki još poklon, jer prvi put uznamo. Ovdje je meni mama naručila lalfan, ja sam to tražila možda dvije godine, znači napokon mi je došlo, aj koliko je sladak. Ovo je došla kao njegova majčica, vidite, hodnica Medo, idemo do kuće. Pla samo jednu majčicu i kao torbicu, vidite kako je slatka bila. I imam ovdje dačicu za njega, idemo mu da stavimo. Wow, kako je slatka, vidite, ovdje ima jedna lubenica, ovo cvijet, ne znam, jedan zeko. Ima čak, zaboravala sam reći, ima čak ogrlicu. Sa sladak još ljepši, ali zaboravali smo mu naučale da stavimo. Pa tako da idemo. Sad je skroz obučeno, vidite, i došla mi ovdje kao njegov obrok. Da idemo da otvorimo. Wow, kako je slatka. Pogledajte, Bože. To je papetak, vidite, lalafan. To je to. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!